Na području Gradine u općini Višegrad otkrivena nova grobnica, žrtve pod više tona teškim kamenjem. Za zaposlenike Aluminija neizvjesna budućnost, a za političare novi teren za prebacivanje odgovornosti. Vladi savjest čista, kažu, učinili su sve što je bilo u njihovoj moći. Ne smiruju se tenzije na relaciji Teheran-Zapad. Velika Britanija povećat će vojnu prisutnost u Perzijskom zaljevu slanjem drugog ratnog broda. Dobar večer, poštovani gledaoci, pratite Treći dnevnik. Na području Gradine u općini Višegrad nastavljena je ekshumacija posmrtnih ostataka ubijenih Bošnjaka Višegrada, ali i posmrtnih ostataka žrtava koji su dovezeni iz drugih dijelova naše zemlje. Riječ je o jednoj od najtežih lokacija na kojoj su do sada vršene ekshumacije, jer se radi o terenu na koji je nakon smještanja tijela žrtava zatrpano sa više stotina kubika kamenja i stijena. Ovdje su dovezena tijela ubijenih Bošnjaka. Iako je do sada bilo nepristupačnih terena, Gradina je ipak specifičan lokalitet. Naime, nakon što su tijela ubijenih Bošnjaka ovdje dovezena, okolne stijene su minirane kako bi se grobnica prekrila i sakrio trag zločina. Gromade kamena od nekoliko stotina ili čak od nekoliko tona težine koje se moraju specijalnim mašinama razbiti, a zatim doći do tih tijela. Ono što nam otežava rad jeste da ne mogu istovremeno fizička radna snaga raditi i mašina, jer postoji opasnost po te radnike ukoliko bi došlo do nekog nenadanog odrona. Prema informacijama sa kojima trenutno raspolažemo, svjedok koji je ukazao na postojanje ove masovne grobnice tvrdi kako su u njoj odlagana tijela ubijenih Bošnjaka Višegrada 1992. godine, ali su i dopremljena tijela ubijenih Srebreničana 1995. Mi smo prije 10 godina na toj lokaciji već otkrili jednu masovnu grobnicu sa žrtvama genocida u Srebrenici iz porodice Aruković i neke drugih porodica. Za sada je preuranjeno govoriti o broju posmrtnih ostataka u ovoj grobnici, ali je po riječima Maševića, koji se poziva na svjedoke, sasvim sigurno riječ o masovnoj grobnici. Iz instituta su najavili kako će radovi na ekshumaciji na lokalitetu Gradina biti nastavljeni i naredne sedmice. Nekoliko hiljada ljudi iz cijelog svijeta jučer je prisustvovalo komemoraciji i dženazi još 33 žrtve genocida koji je 1995. godine počinjen u Srebrenici. Danas u Potočarima sasvim druga slika i tek poneka porodica ubijenog. Došli su proučiti fatihu i u miru se prisjetiti svojih najbližih koji su ubijeni u genocidu. Mir i tišina u Potočarima. Dan nakon još jedne kolektivne dženaze i ukopa 33 žrtve stradale u genocidu jula 1995. godine. Ostali su samo bili nišani koji u Potočarskoj dolini nijemo svjedoče o najvećem zlodilu počinjenom na ovim prostorima. Ovdje Dajđa ima Džedo. Znaš, hoćemo im proučiti fatihu. Edini Ali Vuković u srebreničkom genocidu ubijeno je nekoliko članova porodice, među kojima su djed, Amidža i Dajđa. Ni 24 godine poslije rane nisu zacijelile i bolna su sjećanja. Činjenica o srebreničkom genocidu prenosi na svoje potomke. Da ne zaboravim što nam je se desilo od 95. godine. Mnogo smo preživjeli straha, ne znam, sve smo, što kažu, preživjeli. Ono baš najgori smo prošli. Mladim generacijama preporučujem da ne zaboravi Srebrenicu, da ne zaboravi što nam je se desilo. Sifeti Spahić iz Bratunca u genocidu u Srebrenici ubijeni su otac Jamića. Rane su i dalje svježe. 24 godine od genocida živi od sjećanja na najmilije. Samo ona zna kako. Onako kako mora. Tako. Teško. Živi se. Mora se živjeti. Život ide i dalje. I dalje boli. Boli tišina u dolini Bijelih Nišana, gdje svi dođemo i odemo, a oni ostaju da svjedoče julu 95. i počinjenom genocidu. U Zalazju kod Bratunca danas je služen parastos i obilježena 27. godišnjica od pogibije 69 srpskih vojnika i civila koji su stradali 12. jula 92. u selima oko Srebrenice i Bratunca.
U ovom sukobu nestale su i 22 osobe, a još nisu pronađeni posmrtni ostaci 10 osoba. Haški i sud Bosne i Hercegovine su ratnog komandanta Armije Republike Bosne i Hercegovine Nasera Orića i Sabahudina Muhića oslobodili odgovornosti za stradanje Srba na ovom području. Ne znam šta da kažem. Ostali smo. Eto vidite, selo bilo 20 i nešto kuća, sad jedan deda živi u ovom selu, neko povremeno dođe i to je to. Mi ne vjerujemo ni jednom sudu koji tako radi, koji ne donosi pravdu i na jednoj i na drugoj strani. Mi se ne amnestiramo od zločinaca kada su u pitanju srpski zločinci. Dakle, svi oni koji su činili zločine trebaju da odgovaraju, ali nemoguće da to samo postoji na jednoj strani. A u selu Borci iznad Konjica osveštena je obnovljena crkva Svetog Petra i Pavla, nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine koji pravoslavne vjernike okuplja već 130 godina. No od danas i ovaj hram je znak pijeteta prema nevinim mučki ubijenim dječacima Petru i Pavlu Golubović. Zazvonila su ovog Petrovdana zvona na crkvi Svetog Petra i Pavla u Borcima kraj Konjica ne samo u slavu apostolima po kojima nosi ime. Obnovljeni 130 godina star hram osvešten je u spomen na sedmogodišnjeg Petra i petogodišnjeg Pavla Golubovića iz Konjica, koje su s roditeljima Đurom i Vlastom 2. jula 92. godine pripadnici specijalnih jedinica policije pod kontrolom tadašnjih konjičkih vlasti odveli i strijeljali bez objašnjenja. Dječak Petar spasio se prvih pucnjeva, no nakon što je potražio pomoć, ponovo je izručen ubicama u ruke koji ga opet strijeljaju na smrt. Ovo je sad još, nažalost, da se ovo posvećeno i nevinim žrtvama koji slučajno imaju ime Petar i Pavle, koji su na početkom ovoga rata na vrlo strašan način ubijeni. I danas je pripala slava i ovoj dvojici dečaka na ovom svetom mjestu i od danas u sve dane i vijekove na ovom mjestu će se proslavljati i ova dva nevino nastradala dječaka. Porodice Golubović prisjetio se veliki broj Srba Konjica, danas uglavnom raseljenih širom zemlje i svijeta. Od prijeratnih 7.000 u Konjičkoj općini danas živi tek 270 Srba. 10 mjeseci nakon izbora konstituirano je novo rukovodstvo Skupštine Tuzlanskog kantona. Ova i druge vijesti u nastavku. Formirana je nova skupštinska većina koju predvodi SDA i smijenjena je vlada kojom je rukovodila PDA. Dva SDP-ova zastupnika koja su se priključila novoj parlamentarnoj većini isključena su iz sastava kluba Tuzlanskog SDP-a i pokrenuta je procedura za njihovo isključenje iz članstva. SDP će i dalje, kako su saopštili, biti konstruktivna opozicija u ovom kantonu. Nova vlada u Tuzlanskom kantonu očekuje se do kraja ovog mjeseca. Za pokušaj ubistva novinara BN televizije Vladimira Kovačevića Sudsko vijeće Okružnog suda u Banja Luci izreklo je presudu Marku Čoliću na kaznu zatvora u trajanju od 4 godine, dok će u izdržavanje kazne biti uračunato i vrijeme provedeno u pritvoru. Sud je posebnom odlukom produžio pritvor Čoliću, dok njegova odbrana smatra da za to nema osnova. Podsjećamo, novinar Vladimir Kovačević brutalno je pretučen 26. augusta prošle godine, kada je zadobio teške tjelesne povrede u banjalučkom naselju Obilićevo, dok se vraćao kući s radnog zadatka. Kantonalni sud u Sarajevu donio je naredbu da se Enver Deli Mustafić i Izet Musić privedu, kako bi nakon 2 godine počelo suđenje u predmetu Pravda. Naime, suđenje je danas ponovo odgođeno jer dvoje od ukupno 40 optuženih nije došlo na ročište. Ovo je već 17. put da nije počelo suđenje. Optužnica je potvrđena prije 20 mjeseci, ali nikada nije pročitana. Predmet Pravda se odnosi na nezakonita knjiženja nekretnina u kantonu Sarajevo. Optuženi su advokati, notari, sudije, pravobranitelji, od kojih je jedino Alija Deli Mustafić u pritvoru skoro 3 godine. Svi se terete i za sistemsku korupciju i organizovani kriminal. Ukupan dug Aluminija Mostar iznosi oko pola milijarde maraka. Svi pokušaji pronalaska nekog strateškog partnera za tu firmu nisu uspjeli. Nije uspio ni pokušaj oživljavanja ovog nekadašnjeg giganta, a konačan kraj za Aluminij bilo je gašenje postrojenja i isključivanjem sa naponske mreže. Za zaposlenike neizvjesna budućnost, a za političare novi teren za prebacivanje odgovornosti. Vladi Federacije Bosne i Hercegovine savjest čista, kažu, učinili su sve što je bilo u njihovoj moći. Vlada Republike Hrvatske oglasila se saopćenjem u kojem izražava zabrinutost i žaljenje zbog prestanka rada Aluminija, jednog od strateških privrednih subjekata za hrvatski narod u Federaciji.
Osim aluminija, odavde se najviše izvozio novac. Revizorski izvještaj, objavljen još 2015. godine, utvrdio je brojne nepravilnosti. Osim ogromnih cifri za plate, utvrđeno je da aluminij nema redovne izvještaje niti analizu profitabilnosti. U to se uvjerila i vlada federacije, koja je urgencijom zatražila informacije o svim plaćanjima i prilivima novca aluminiju za prvih 6 mjeseci ove godine. Ali odgovor nije dostavljen. Vlada federacije ponovila zahtjev. Iz aluminija odgovorili da članom 204 Zakona o gospodarskim društvima nisu u obavezi dostavljeni traženi izvještaj. Za to vrijeme aluminij u mraku, radnici pred centralom HDZ-a Bosne i Hercegovine. Gdje je Kolinda? Gdje je Čović? Sram ga bilo! Ostavio je na cjedlo hrvatski narod! Nakon sastanka Čovića s predstavnicima aluminija doneseno 5 zaključaka. Bez izjava za medije, uz pratnju policije napustio je centralu HDZ-a BiH u Mostaru. Radnici jasno rekli šta misle o svemu. Sram ga bilo! Vidimo liko naroda da nas ne treba jest, samo on treba jest! A par sati kasnije, na stranici HDZ-a podrška predsjedniku. Podržavamo predsjednika Čovića u naporima za pregovore i da se nađe adekvatno rješenje. Osim HDZ-a, podrška Čoviću stigla od partnera Milorada Dodika, koji ga je posjetio u centrali stranke. Zabrinuta je i predsjednica Hrvatske, najviše za nacionalni interes. Želim vjerovati da je Republika Hrvatska kao suvlasnik aluminija napravila sve u cilju zaštite nacionalnih interesa i interesa radnika, o čemu sam zatražila hitno očitovanje vlade Republike Hrvatske. Ostaje nejasno na koji način Hrvatska planira spašavati aluminij. Konkretnih ponuda nema, dok je s druge strane vlada federacije jasna. Prestanak rada Mostarskog kombinata je neumoljivost ekonomije nad politikom, ali i evidentnih nedostataka u upravljanju unutar aluminija. Meni je mirna savjest, ministru Đidiću je mirna savjest, premijeru je mirna savjest, vlada, znači ono što je uistinu mogla je napravila. Od Glencora ništa. Ostala više milijonska dugovanja ove kompanije prema elektroprivredi HZHB za neplaćenu električnu energiju. Cijena električne energije aluminij odvela u kolaps. Postrojenja ugašena, novac izvučen, 900 radnika bez posla. Dubioza za stečaj. Rezime je to poslovanja, 49 godina nakon polaganja kamena temeljca. Milorad Dodik drži u blokadi finansiranje državnih institucija. U parlamentarnu proceduru još nije uputio nacrt zakona o proračunu koji u ladici stoji još od prošle godine. Čeka formiranje vijeća ministara, a u ucjenama mu pomaže strateški partner Dragan Čović, čiji je kadar zadužen za financije u vijeću ministara. Privremeno finansiranje za drugi kvartal je isteklo već prošli mjesec, te je upitno finansiranje trećeg, a samim time i plaće, isplate plaća za ovaj mjesec, kao i obaveza Bosne i Hercegovine prema vanjskom dugu. Financiranje budžeta institucija BiH stvar je ekonomije. U BiH praksi drugačije. Ekonomija trpi zbog politike, različitih uslovljavanja ili trgovine. Ako bi iskreno govorili, financije jesu talas politike, i privremeno financiranje jeste indikator da nešto u politici nije u redu. Važeća odluka o privremenom finansiranju istekla je prošlog mjeseca. Tako privremenog finansiranja za treći kvartal nema. Razlog? Izostanci resornog ministra Vjekoslava Bevande na sjednicama Vijeća ministara i nemogućnost raspravljanja. Ipak, predsjedavajući Vijeća ministara poručuje, finansiranje nije upitno jer to garantuje Ustav BiH. Uvijek se naći, znate, to je prirodno, novaca za plate. Međutim, može doći do pitanja financiranje vanjskog duga zbog toga što ako su otplatni planovi napravljeni gdje se recimo, a to je kod nas u principu tako, da se neke povećavaju otplate, mi jednostavno nećemo moći te dodatne povećane otplate vršiti prema inostranstvu. Iz resornog ministarstva potvrđuju da nema razloga za brigu, te da su svoj posao u vezi sa nacrtom budžeta za ovu godinu završili. U 11. mjesecu smo je Ministarstvo financija završilo proračun. Usvojen jednoglasno na vijeću ministara, upućen na predsjedništvo. Svi dalji koraci su znači na predsjedništvo jer on je formalni predlagatelj i upućuje ga u parlament. A predsjedavajući predsjedništva BiH o svemu kratko. Nemam pojma, vjerovatno jeste. Bevan da ozbiljan čovjek, tako jeste. A šta u ovoj priči funkcioniše? Ne funkcioniše parlament? Nemate savjet ministara, šta, kakav budžet? Neće mi, nema ni budžeta. Što bi bio? Upućeni kažu da je u pitanju blokada finansiranja državnih institucija, sve zbog kadrova i pozicija u vijeću ministara. Dok se ne postavi Zoran Tegeltija, nacrt bi mogao još pričekati. A Dodik je svjestan, ako pošalje nacrtu u parlamentarnu proceduru i njegovi zastupnici su obavezni doći i podržati prijedlog, što im nikako ne odgovara. A mi smo sad došli u situaciju
da jedna strana uslovljava drugu, druga treću, treća prvu, i sad u tom galimatijasu informacija definitivno pokazujemo se kao Bosna i Hercegovina jako neprofesionalni, loše poslovne klime, i to je osnovni razlog zašto nas u najvećoj meri zaobilaze investitori. Dok blokira, Dodik je junsku platu dobio, kao i njegovo zaposleno glasačko tijelo u državnim organima. Ali da tehnički mandat vijeća ministara nije bio problem za usvajanje odluke o privremenom finansiranju, i to čak 5 puta, pokazuje primjer perioda kada je tim sazivom predsjedavao njegov kadar Nikola Špirić. Toliko o temama iz naše zemlje. U nastavku vijesti iz svijeta, ne smiruju se tenzije na relaciji Teheran-Zapad-Velika Britanija, povećat će svoju vojnu prisutnost u Perzijskom zaljevu slanjem drugog ratnog broda. Potez je uslijedio nakon što Iran zaprijetio Britancima zbog zapljene njihovog tankera u vodama Gibraltara prošle sedmice. Velika Britanija podigla je na najviši nivo upozorenje za brodove koji plove pod zastavom te zemlje u vodama Irana. Zbog produbljivanja krize sa Teheranom poslaće drugi razarački brod Duncan u Perzijski zaliv, koji će djelovati zajedno sa britanskom kraljevskom ratnom mornaricom. Jačanje tenzija uslijedilo je nakon što je britanska policija kod Gibraltara uhapsila kapetana i 3 zapovjednika iranskog naftnog tankera, koji je zaplijenjen prošle sedmice pod sumnjom da krši sankcije prevozeći naftu za Siriju. Sve relevantne odluke donesene su na osnovu sumnje da je plovilo narušilo sankcije EU prema Siriji. Nije bilo nikakvih političkih zahtjeva od bilo koje vlade da Gibraltar poduzima ili ne bilo kakve akcije. Iran demantuje navode o kršenju sankcija prijeteći recipročnim mjerama ako tanker ne bude oslobođen. Optužuje Britance da su sluge Amerikanaca, nazivajući trenutnu situaciju opasnom igrom sa posljedicama. Sankcije Europske unije imaju za cilj zaustaviti Europu da ne kupuje sirijsku naftu. Nije riječ o tome da druge zemlje prodaju naftu Siriji. Ovo je vrlo djetinjasti, smiješan izgovor Britanaca. Napetosti su dodatno pojačane jer su, prema navodima Velike Britanije, 3 iranska broda jučer pokušala blokirati prolaz njihovom tankeru kroz Hormuški prolaz, ali su se povukla poslije upozorenja britanskog ratnog broda. Ipak, London želi izbjeći eskalaciju sukoba. Razgovaramo sa svim našim saveznicima, uključujući Sjedinjene Države i Evropljane. Imamo zajednički interes u održavanju pomorskih puteva otvorenim za trgovinu, ali želimo učiniti sve i izbjeći neželjenu eskalaciju koja bi mogla biti vrlo opasna. Nastavit ćemo blisko sarađivati sa Velikom Britanijom i saveznicima kako bi osigurali da iranski maligni režim ne uzurpira međunarodne zakone, pomorsku sigurnost i globalnu trgovinu. Iran je prethodnih godina nekoliko puta upozoravao da će blokirati strateški veoma važan Hormuški prolaz, kojim se transportuje 1/5 svjetske sirove nafte, ukoliko akcije Zapada budu uticale na prodaju njihove nafte u svijetu. Američkoj državi Luizijani približava se tropska oluja Barry, koja će vjerovatno prerasti u uragan prije nego što stigne do obale. Stanovnici New Orleansa, čije su ulice prethodnih dana već bile poplavljene, pripremaju se za nadolazeću tropsku oluju. Meteorolozi upozoravaju na obilne padavine koje bi mogle izazvati opasne poplave duž rijeke Mississippi. U nekim područjima je naređena evakuacija stanovništva, a aktivirana je i nacionalna garda. Američki predsjednik Donald Trump proglasio je vanredno stanje u Luizijani te je pozvao stanovnike ugroženih područja da slijede uputstva saveznih i lokalnih vlasti. New Orleans je 2005. bio pogođen uraganom Katrina, u kojem je poginulo 1800 osoba. Toliko u trećem dnevniku. U nastavku slijedi prognoza vremena i sportski blok. Hvala na pažnji i laku noć. Sutra pretežno oblačno i nestabilno vrijeme, sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vjetar slab do umjeren, u Bosni sjeverni, a u Hercegovini jugo, koji će poslije podne promijeniti smjer na sjever. Jutarnja temperatura od 10 do 15, na jugu do 19, najviša dnevna od 19 do 24, na jugu do 27 stepeni. U naredna 3 dana promjenjivo vrijeme. U nedjelju u Bosni pretežno oblačno sa slabom kišom ili lokalno jačim pljuskom. U Hercegovini sunčanije. U ponedjeljak umjereno do pretežno oblačno. Slabija kiša može padati u sjevernim i istočnim područjima. U utorak umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Uz više svježine i povoljne biometeorološke prilike, većina stanovništva će biti boljeg raspoloženja, a tegobe kod osjetljivih osoba će se umanjiti. Hvala na pažnji i doviđenja!